korisnika našeg centra, njihovih roditelja, tima našeg centra i u svoje ime želim vam dobrodošlicu na još jednu manifestaciju obilježavanja Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom. Ovo je za nas, a vjerujemo i za vas, postala jedna tradicija, jedan događaj koji se u Odžaku ne propušta, jer nas uvijek ostavi u dobrom raspoloženju i pozitivnim emocijama. I ove godine smo za vas pripremili pregrš novih ideja i sadržaja, ali prvo mi dozvolite da predstavim nove članice našeg tima. Evo i s druge strane. Njih je četiri. To su Marijana Marić, asistentica, naša teta Sima Blažević, Seoleta Omerbašić i voditeljica programa Skrbi izvan vlastite obitelji do 10 korisnika Ivana Mijatović. Ove naše četiri dame već se brinu o četiri vama dobro poznata korisnika koji borave u centru 24 sata i za koje je kuća Nade postala njihov novi dom. Ponosni smo i sretni što se nakon niza godina truda i nastojanja ideja o boravku korisnika u našoj kući konačno ostvarila. Nadamo se da će i društvena zajednica prepoznati program skrbi izvan vlastite obitelji kao nešto pozitivno, humano i dobro, te kao jedan socijalni korak ka poboljšanju kvalitete života osoba sa invaliditetom. Nešto više o samom programu reći će nam naša predsjednica Ivanka Šinić. Dobar dan i dobro nam došli, dragi prijatelji. Danas vas neću ponaosob pozdravljati. Danas vas pozdravljam sa riječima, dragi prijatelji, jer vi to doista i jeste. Hvala vam što ste danas izdvojili svoje vrijeme da dođete i zaviđete u ovaj naš začarani svijet iz kojeg sami ne možemo i ne znamo izaći. Da bismo smijeli sigurno hodati, trebate nam vi, dragi prijatelji. Treba nam vaša ruka, podrške, vaše toplo srce i otvoreni um. Tad možemo uspravno hodati, stajati i biti sretni. Danas je naš dan, pa nam nećete zamjeriti što ćemo progovoriti o našim pravima, mogućnostima i nadanjima. Kada kažemo prava, tada mislimo na život dostojan čovjeka. A ljudska prava su odgovor na naše potrebe. Na život u kojem bar na trenutak želimo zaboraviti, na naše poteškoće, bol i ograničenja. Znajući da imamo vas, dragi prijatelji. Želimo biti dio vas, ne samo danas, već i svaki dan. Kada kažemo mogućnosti, danas ćete ponovo vidjeti kroz našu predstavu čemu težimo, nadamo se i želimo. Skromne su to želje, jako brzo ostvarive, a potrebne svima nama. Kada kažemo nadanja, nadamo se da ćete shvatiti koliko nam je bitno ostati u našoj lokalnoj zajednici, okruženju sa našim prijateljima, raditi i razvijati se. Zato vas molimo da nas shvatite da ne želimo živjeti po medicinskom modelu, niti po modelu milosrđa. Želimo graditi i izgrađivati socijalni model za osobe sa invaliditetom. Molimo vas, uključite nas u vaše odluke, kad odlučujete o nama i u ime nas. Kada se spoje obrazovanje, znanje, praksa i životna škola, rezultat mora biti vrhunski. Iako mi živimo u zajednici koja je socijalno osviještena, prostora za napredak ima. A vas molim da u toplini svoga doma promislite o svom, o mom, o njihovom životu. Koliko malo nam treba da zajedno budemo sretni, to jest da jedne druge učinimo sretne. A sada ćemo se vratiti ovim predivnim mladim ljudima koji nestrpljivo čekaju da vam pokažu to njihovo sretno kraljevstvo. Hvala vam i uživajte.
molim još sekundicu za strpljenje. Naš načelnik, gospodin Jakov Pankov, želi da nam se obrati. Izvolite. Hvala, evo ja ću vas pozdraviti sa par prigodnih riječi. Mislim da su svi uzbuđeni, da čekamo evo da nam se predstave ovi korisnici iz kuće Nade sa njihovom novom predstavom. Ja sam ushićen svake godine kad god dođem. Radostan sam da vidim šta su nam pripremile i svake godine nešto novo smisla, uključena su njihove aktivnosti i baš me zanima šta su nam i ove godine pripremile. Evo da vas i formalno pozdravim u svoje osobno ime, u ime općine Odžak. Hvala Ivanki, hvala Samiri, hvala svima vama iz kuće Nade, evo koji ste me pozvali da budem zajedno ovdje s vama. Drago mi je posebno, evo kuća Nade je nešto posebno u Odžaku, ona promovira sam Odžak, promovira srce Odžaka, promovira ono najljepše u Odžaku. Njima hvala isto. Što su uporni, što ustraju, što dolaze kod mene, što traže, što smišljaju nove projekte, nove programe, što pokušavaju osmisliti ovo cjelodnevno stanovanje ovdje, koji su uspjeli kroz lobiranje kod nas. Općina Odžak je to prepoznala zajedno sa županijom Posavskom. Sada već u rebalansu čekaju određena sredstva koja će tome pripomoći. Ono što želim reći da je svemu tome pridonijela upravo njihova upornost, njihova želja, njihovo shvaćanje svega toga. Hvala vam od srca što ste ustrajni, što se borite za osobe sa invaliditetom, što ih pokušavate integrirati u društvo. Ustrajite u tome, budite hrabri i dajte i nama poticaj na to. Evo, hvala vam još jednom. I došao je taj čas, naši mladi će se predstaviti. Vi uživajte, još jednom dobrodošli, a nakon toga slijedi zakuska, naravno naša tradicionalna. I molim vas, nemojte zaboraviti da se upišete u knjigu upisaka. To nam mnogo znači, pa evo, budite slobodni šta god želite da napišete. Uživajte još jednom i dobrodošli. Hvala vam. Dragi gosti, dobrodošli na predstavu. Bravo, sretni ljudi! Jednog dana sve se promijenilo, jer je u kraljevstvo srednjih ljudi došao nekakav čudan putnik. Na trgu ispred kraljevskog dvora izložio je nekakve cvjetučajuće predmete i počeo da ih prodaju. Ajmo svije tu na me, hrvane na valde, imate na ove čukance, po 5 maraka, vi najte 3, 4, po marku, 6, 9, 10, 12, po 8, pa šta si jeli? Tu 4 marke. Na 5. Ne, 2 marke.
No, to su ovi tri marke. O, kako se oti? To je marka, jedna, to su ovi pet. Podijeli su im svoje domove i od toga dana sivi oblak nadvio se nad kraljevstvom sretnih ljudi. Jednoga sretne švedo neću biti ja, već samo ospode.
pripadno i želimo ljubavi i tijelo. I najbolje, i najbolje, jer ljubav je. Ja se uvijek radujem, nažalost ne nađem dovoljno vremena da dođem češće ovdje, da posjetim sve ovdje ljude u kući Nade koji su brinu o našim ođačima, njihovim korisnicima, ali evo moramo iznaći vremena barem jedan put godišnje da ih posjetim, evo po Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, i uvijek se radujem kada kuća Nade nešto, iznenadane su uvijek, evo nekakvom priredbom i sve nas to nekako osvježi, vrati ponovo. I drago mi je što sam već ranije rekao da se bore za svoja prava, da inzistiraju na svojim pravima, ali da to rade kroz integracije upravo ljudi sa invaliditetom uz naše društvo. Svaka integracija kao i sve i nekakvi projekti zahtijevaju financijska sredstva. Mi stojimo na raspolaganju kući Nade, koliko god možemo pomoći da im pomognemo. Oni su, kako da kažem, samostalna organizacija, svjesni su što su, ko su i da mogu puno više i trude se i rade svi zajedničko od ravnateljice Ivanke do Samire do svih članova da promoviraju ljude i osobe s invaliditetom, ali na taj način promoviraju i samu općinu Odžak i sve nas, jer upravo, kao što sam rekao, oni su srce, nekako da zaboravimo nekakve probleme i okružene svojim dobrotom i svojim ljepotom. Ono što je svakako lijepo vidjeti da je jedan ovakav projekat Kuća Nade u Odžaku i kada ovi njihovi štićenici izađu u općine, evo u razgovoru sa njima, doznajemo da su i mještani stanovnici općine Odžak, njih uvijek prihvate i rado ih vide kad izađu odavde. Pa da, evo kažemo, to su sve ljudi ovdje, odnosno osobe koje su smješteni u kući Nade, to su naši Odžačani, evo nažalost nekima su roditelji preminuli, više se nema tko o njima obrinuti, ali evo kuća Nade je to prepoznala i mi smo to prepoznali svi kao odnestavno, ali kako da kažem, kuća Nade je dio općine, ona je jednostavno sastavni dio svih nas i mi ne možemo zamisliti općinu Odžak bez kuće Nade i ona je isto kao što sama općina ili vrtić ili škola, ona je tu i drago mi što je to. Jedan ovakav projekat sigurno je ne samo za općinu Odžak, nego za čitavu Bosansku Posavinu i da ono možda što ljudi možda još trebaju prepoznati i naučiti svakako od ovih ljudi koji se na ovakav način brinu. Na ovakav, moram reći, kvalitetan način, ovako osmišljen projekat same Kuće Nade, ali i ove nove projekte, kod god dođemo ovdje, oni imaju nekakav novi projekat. Pa da, kažem, bez njihovog aktivnog razmišljanja o novim načinima rješavanja njihovih problema, njihovih potreba, ne bi bilo toga nečega. Ja sam zahvalan svim onim institucijama koje Kući Nade pomože, višim razinima vladi Županije Posavske i federalnim vladi, federalnim ministarstvima i vladi Republike Hrvatske kroz ured za središnji ured Hrvate izvan Republike Hrvatske, ali sve te aktivnosti, sve to ne bi bilo opet bez njih samih. Znači, upravo to cijelo vrijeme naglašavam da se oni sami bore za svoje pravo, znači ne traže, upravo kao što su rekli, nikakvu socijalnu pomoć, ne traže nikakve, kako da se izrazim, ne traže milostinju, nego jednostavno traže svoja prava na koja imaju i to traže na jedan ljudski način. I to čini, ja mislim da kuća Nade ima puno još više potencijala i to će se tek pokazati u budućnosti kada svima nama bude i puno više financijskih sredstava na raspolaganju. Kuća Nade je izgradila dobre temelje ovdje u Odžaku u zadnjih 20 godina na kojima će se moći dalje graditi i stvoriti jednu instituciju koja će upravo moći svima nama stvoriti na raspolaganju, pogotovo je osoba sa invaliditetom.
i da ovi ljudi, nažalost, koje, ne znam, nijako svakodnevni današnji brzi život, jednostavno nekako se osobe sa invaliditetom previde se jednostavno, ne znam, na nekakav način, i tu je kuća nade da sam pomene i da nam ukaže na to da postoje i osobe sa invaliditetom, da se moramo o njima brinuti i da se mora naći način da se integriraju u društvo. To je najvažnije, a to je dugotrajan proces koji će trajati. Danas smo priredili jednu malu kratku predstavu povodom dana otvorenih vrata, a ujedno i Međunarodnog dana osoba s invaliditetom, gdje smo u biti željeli pokazati javnosti i našoj lokalnoj zajednici i široj lokalnoj zajednici mogućnosti osoba sa invaliditetom. S tim da težimo ka tome i zagovaramo socijalni model zbrinjavanja naših korisnika, tako smo i ovom prigodom željeli reći i pokazati da oni stvarno mogu. Udruga Kuća Nade je osnovana 2001. godine u jednom malom prostoru u Daščari i odatle smo krenuli i ostvarivali naše ciljeve. Ovo je današnji naš cilj i mislim da smo danas zaokružili cjelinu nečega. Dnevni boravak radi, to je boravak u kojem zbrinjavamo određeni broj korisnika na cjelodnevnom boravku, i svakako naša stambena jedinica gdje smo obezbijedili skrb izvan vlastite obitelji, to jest zbrinjavanje naših korisnika u lokalnoj zajednici poslije smrti njihovih roditelja. Tako da je to cjelina jedne koju smo imali, odnosno naše misije koju smo završili za ovu godinu. Kraj godine, vi uvijek nekako na kraju godine, kako je načelnik kaže, iznenadite nekim novim projektom. Evo, ovo je ono što ste, evo, kad smo bili kod vas u gostima, rekli da vam je prioritet, evo, konačno, evo, ste uspjeli i taj dnevni boravak završiti. Uvijek, evo, sa vašim idejama, sa vašim uvijek Kuća Nada ima neke svoje nove projekte i nove potrebe. Pa svakako moram se zahvaliti prvenstveno, kao što ste rekli, i načelniku našem koji prepoznaje naš rad, Vladi Županije Posavske koja je učesnik u svemu tome i podržavaju u svim našim programima. Da, ovo je nešto što je novo, kvalitetno i dobro za podržati. I oni su to prepoznali. Naša lokalna zajednica je socijalno osviještena. Kao što sam rekla, napretka još uvijek imamo i možemo širiti te naše vidike. Naši mladi svojim radom, dijelom i pokazuju to. Uključeni su u lokalnu zajednicu, pružaju u granicama svojih mogućnosti, daju svoj program i podršku u svemu tome. Tako da mislim da oni svojim primjerom pokazuju koliko vrijede osobe sa invaliditetom. Ono što je vrlo bitno isto tako istaknuti, a to su ljudi s kojim vi radite, su obučeni i stručni za ovaj vid posla, i ono što mogu, što ovi vaši štićenici mogu, ispunjavaju njihove programe i projekte koje oni mogu raditi. Da, djelatnici, tim stručnjaka koji radi, koji podržava ovaj, koji pruža podršku osobama sa invaliditetom, također je stvarno kvalitetna i neminovane bez njega. Njihovi učinci i podrška i roditeljima i djeci u ranijoj dobi, a kasnije i primjerima i savjetima kako nastaviti održavati te njihove kapacitete. Ali isto tako imaju i ljudi koji dođu, rade i djeluju ovdje. Prvenstveno, ja kažem, potrebno je, pored obrazovanja, zvanja s kojim dolaze stručnjak, i srce, veliko srce, jer s ovom populacijom je izuzetno teško raditi, potrebna je sva ljubav, empatija i suosjećajnost. U granicama, kada to ne prelazi, baš sistem milosrđa. Ono što je svakako za pohvalite, to je da je i sama lokalna zajednica, narod, ljudi, općine Odžak, kad izađete izvan Kuće Nade pa uđete u samo mjesto u Odžak, ljudi ih prepoznaju i daju im na svakom, svakako im daju potporu, jel? To je nešto što, evo, ne mijenjate život samo ovih ljudi, nego mijenjate život kompletne lokalne zajednice. Da, naša socijalna zajednica, naša lokalna zajednica je svakako osviještena. Naši ljudi, evo, i današnjim primjerom su pokazali dolaskom samo u našu Kuću Nade da podrže ove mlade, da svojim prisustvom daju im još veću motivaciju za njihov napredak i razvoj. Tako da svakako, kao što smo rekli i u prijašnjem razgovoru,
uključenje u lokalnoj zajednici, sudjelovanje na božićnim sajmovima, na svim manifestacijama, na priredbama. Evo, nedavno su sudjelovali u priredbi povodom Dana zahvalnosti. Znači, uključuju se u sve segmente lokalne zajednice. Da li su to pitanju sportske aktivnosti, da li su to kulturne aktivnosti, ali to je dio njihovog života gdje želimo biti dio te lokalne zajednice. Hvala vam puno. Hvala lijepa.